Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege. Kao što vam je poznato, jučer nas je nakon teške bolesti napustio jedan od najvećih junaka Domovinskog rata, general Petar Stipetić. Kada se već nismo jučer oprostili od njega minutom šutnje, predlažem da to ne učinimo ni danas pred 20-ak časnih saborskih zastupnika i zastupnica, nego da to napravimo sutra pred početak glasovanja kada će sigurno u sabornici biti gotovo svi zastupnici. Želio sam se i na ovaj način u ime nas koji smo imali tu čast i privilegiju biti zajedno s generalom koji nam je bio zapovjednik i šef tijekom Domovinskog rata, oprostiti se na ovaj jedan mali način da spomenem bar neke stvari koje su jako važne. Dakle, general Stipetić je jedan od onih za koje se može reći došao je tiho i ušao u legendu. Za generala Stipetića, koji je dao nemjerljiv doprinos obrani Republike Hrvatske u Domovinskom ratu, neće biti zakupljenih sportskih i koncertnih dvorana, neće biti posebne regulacije prometa, udruge neće suzu pustiti, neće priopćenja pisati, a Hrvatska katedrala duha, dalekovidnica, jučer je u takozvanom porno terminu, kada naš narod kaže kad pošteni ljudi spavaju, pustio jedan mali dokumentarac o toj legendi Domovinskog rata. Sjetimo se, o nekima su bili cijeli serijali u elitnom udarnom terminu Hrvatske televizije. A general Stipetić je u Hrvatsku vojsku došao iz bivše one vojske JNA. Došao je na vrijeme, nije kalkulirao i nisu ga bolili zubi. I zbog toga što je došao iz JNA, uvijek je bio pri vrhu Hrvatske vojske, nikad na samom vrhu, jer mu nikad nisu oprostili što je došao iz JNA. Mnogima drugima jesu, a odrješenje je bila odgovarajuća iskaznica. On je bio vojnik i njega to nije interesiralo i bavio se time kako da oslobodi vojsku. Vojnika zanima vojska, a ne politika. Od 150 hrvatskih generala imamo ih više po glavi stanovnika od ikoga na svijetu. Jedan je od rijetkih koji je uprljao čizme po rovovima istočne Slavonije, Bosanske Posavine i Banovine. Načelnik glavnog stožera je imao puno pomoćnika i svi su bili bitni, ali cijelo vrijeme pomoćnik za borbeni sektor za najvažniji dio vojske bio je general Stipetić. Ono što je on učinio za vrijeme Oluje na Banovini, za udžbenike i proučavanje u cijelome svijetu. Ona legendarna fotografija gdje mu se predaje zapovjednik, dobro me čujte, korpusa, ne voda, ne pet vojnika koji su trčali po petrinskim ulicama, nego zapovjednik korpusa. Tako nešto nije zabilježeno od bitke za Staljingrad. Da su Amerikanci imali generala Petra Stipetića, o njemu bi snimali filmove i to bi bio junak, jer je ona fotografija gdje general stoji u svojoj karakterističnoj pozi s cigaretom u ustima na haubi policijskog automobila, rekao bi poput Clint Eastwooda i pukovnik Čedo Bulat mu potpisuje kapitulaciju. To je nešto što obilježava cijeli Domovinski rat i daje sliku na konačno oslobođenje naše domovine. Poslije rata živio je tako skromno kako malo koji je general ili branitelj živio. Imao je manju mirovinu od mnogih šatoraša koji su se bunili da im je mala mirovina. Nije se bunio, stoički je to trpio. Nije se borio za kvadrate, ostao je živjeti u istom stanu u kojem je živio i prije rata. Načelnik glavnog stožera, general s 5 zvjezdica. Jedan je od rijetkih koji je puno više dao Hrvatskoj nego što je Hrvatska dala njemu. Nije pozivan na one obljetnice u kojima je njegov doprinos bio najveći. Razmislio sam zašto ga nisu pozivali. Pa zato što ispod njegove sjene malo bi se onda ko mogao istaknuti i reći da je on oslobodio Banovinu, da je bio glavni frajer u Oluji i te stvari. Ono što je najveći kompliment za generala Stipetića je taj da je bio cijenjen od neprijatelja. Kada te neprijatelj cijeni, nema većega komplimenta. I koliko znam, nije bio vjernik. Njegova Biblija je bila Ženevska konvencija. On nije imao problema ni sa Hagom, ni sa Srbijom, ni sa Bosnom i Hercegovinom.
Stoga, koliko znam, mislim da general Stipetić nije bio vjernik. Hvala, hvala. Ali siguran sam vrijeme, gospodine, da ga njegov imenjak na nebu čeka otvorenih vrata, jer i u raju takvi trebaju. Hvala vam. Vrijeme, ali ako smijem zlouporabiti ovu govornicu, dijelim svaku riječ koju ste rekli.